Uvaženi predstavnici medija, u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori je predsjednik Republike Bugarske gospodin Rumen Radev. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i predsjednik Radev daće izjave za javnost. Predsjedniče. Uvažene dame i gospodo, prije svega zahvaljujem za vaše interesovanje, za sadržaj današnjih razgovora koje smo predsjednik Radev i ja djelimično obavili. Želio bih da na početku izrazim posebno zadovoljstvo zbog zvanične posjete predsjednika Bugarske, gospodina Rumena Radeva Crnoj Gori. Htio bih također podsjetim da je ovo njegova druga posjeta Crnoj Gori u kapacitetu predsjednika Republike Bugarske, a jednako tako da podsjetim na vrlo frekventan dijalog između naše dvije zemlje na predsjedničkom nivou, jer je ovo šesti susret predsjednika naše dvije države od obnove crnogorske nezavisnosti. To upućuje na zaključak da i u savremenoj Crnoj Gori i u savremenoj Bugarskoj poštujemo nešto što je davno iskovano prijateljstvo između naših država i naroda i da pokazujemo odgovornost prema obavezi da u ovom vremenu ne samo čuvamo to prijateljstvo, nego da ga osavremenjavamo i upotpunjujemo. Mogu da kažem da smo predsjednik Radev i ja podijelili zadovoljstvo stanjem naših međudržavnih odnosa. Te odnose u Crnoj Gori vidimo kao odnose prijateljstva, otvorene odnose i odnose punog partnerstva u okviru NATO alijanse. Želim sa zadovoljstvom da istaknem da veoma cijenimo podršku koju Bugarska pruža Crnoj Gori na putu ostvarivanja naših evropskih aspiracija. U raznim fazama našeg pregovaračkog procesa Bugarska je nesebično nudila svoja iskustva i sve svoje kapacitete koji bi mogli pomoći Crnoj Gori da lakše savlada izazove na putu do članstva u Europskoj uniji. Također, Bugarska je sa nama dijelila probleme sa kojima smo se suočavali poslednjih godina u uslovima raznih kriza. Tako je bilo i tokom pandemije koronavirusa, ali tako je bilo i u kontinuitetu kada je Bugarska pružala jednu za nas značajnu razvojnu pomoć u realizaciji raznih projekata u Crnoj Gori. Kada govorimo o odnosu Bugarske kao susjeda regiona Zapadnog Balkana, smatramo veoma važnim da nas upravo te države koje su najbliže našem regionu najbolje razumiju i da najbolje zastupaju naše interese prema Evropi i prema NATO-u, jer smatramo da je tim državama možda bliže poznat taj problem hronične nestabilnosti našeg regiona i ta potreba svih država u našem regionu da kroz integraciju uspostavimo pouzdaniju stabilnost i da na temelju te pouzdanije stabilnosti gradimo ekonomski i demokratski prosperitet. Tako je bilo do sada, ubijeđen sam da će tako biti i u narednom periodu kada je u pitanju Bugarska. Naši bilateralni odnosi su veoma razuđeni i veoma dobri. Odlično sarađujemo u oblasti odbrane. Zahvalni smo predsjedniku Radevu koji je spreman da pomogne da Bugarska produži sa pružanjem pomoći Crnoj Gori u školovanju našeg oficirskog kadra, što treba doprinese razvoju i modernizaciji naše vojske i sistema odbrane. Vrlo smo zahvalni na saradnji koju imamo u oblasti unutrašnjih poslova. Za sada kroz potpisani sporazum o aktivnostima u vrijeme katastrofa, ali ne samo to, nego smo spremni da sarađujemo sa bugarskim centrima za obuku u ovim oblastima. Također imamo izvjesnu saradnju u oblasti ekonomije, ali smo zajedno procijenili da se tu zapravo krije najveći dio potencijala za unapređenje saradnje. Pokazali smo spremnost da zajedno osmislimo način približavanja naše dvije države. Dakle, i kroz bolje saobraćajno povezivanje, prije svega uspostavljanja aviolinija, i kroz bolje korišćenje drumske infrastrukture između naših zemalja,
koristeći i autosaobraćajnu infrastrukturu zemalja koje su geografski locirane između Bugarske i Crne Gore. Želimo da na taj način pospješimo turistički promet, ali želimo i da inspirišemo ljude iz biznisa, investitore, da intenziviraju ekonomsku saradnju između naših dveju zemalja. Mislimo također da je realna mogućnost za saradnju u oblasti turizma. Obje države su turističke destinacije. Taj turistički promet među našim državama je na nezadovoljavajućem nivou, ali mislimo da uz ovo unapređenje povezanosti i uz bolju aktivnost naših nacionalnih turističkih organizacija, bolju aktivnost naših privrednih komora i veću posvećenost naših vlada, možemo da intenziviramo promet između naših dveju zemalja. Tako da smo se složili da bi bilo dobro inspirisati dvije vlade da nastavimo sa praksom održavanja mješovitih komisija za ekonomsku saradnju. Sljedeća takva komisija bi trebala biti održana u Crnoj Gori. Vjerujemo da će to uslišiti dvije vlade i da ćemo krenuti da i tim putem stvaramo bolje pretpostavke za intenziviranje saradnje u raznim oblastima u okviru ekonomske agende. Također, zajedno smo procijenili da je važno da držimo fokus na pitanjima saradnje u oblasti kulture, ne samo za geografski udaljene zemlje, kultura i razmjena kulturnih dobara predstavlja nezamjenjivo dobar most u međusobnom upoznavanju, nego i u ovom slučaju kada nismo tako geografski udaljeni, kada imamo odlične historijske relacije, ali i kada imamo potrebu da novim generacijama približimo nešto što su kulturna dobra jedne i druge zemlje, jer je to važan preduslov za uspostavljanje dobrog razumijevanja i na tom temelju kvalitetnih međudržavnih odnosa. Također, opredijelili smo se da podržimo i uspostavljanje, odnosno nastavak bilateralnih političkih konsultacija i za intenzivniju parlamentarnu saradnju, što uz već dobro razumijevanje u multilateralnim okvirima predstavlja, rekao bih, veoma solidnu agendu koja predstavlja dobar temelj za buduće kvalitetne međudržavne odnose između naše dvije zemlje. Evo, završavam zadovoljstvom zbog posjete predsjednika Radeva i delegacije iz Bugarske i Crnoj Gori. Izražavam zahvalnost za poziv koji je predsjednik Radev uputio da uzvratnoj posjeti u narednom periodu budem u Bugarskoj. Želim naravno veoma ugodan boravak predsjedniku Radevu i njegovoj delegaciji u Crnoj Gori. Radujem se mogućnosti da ćemo nastaviti razgovor tokom današnjeg dana za večerom i sada sa zadovoljstvom prepuštam riječ mom uvaženom gostu. Uvaženi gospodin prezident, uvaženi dame i gospoda, prvo iskam da blagodarim на мой приятел и приятел на България, президента Джуканович, за поканата и топлото гостоприемство. За нас, българите, Черна гора е приятелска държава, с която ни свързват вековни, културни, исторически и духовни връзки. А днес споделяме общо виждане за европейската перспектива на Югоизточна Европа, която няма алтернатива и която е ключов фактор за постигане на стабилност, сигурност и просперитет на целия регион. Тук съм за да потвърдя категоричната подкрепа на моята страна за към Черна гора в нейният европейски път. И мога да споделя със задоволство, че Черна гора е най-напредналата страна в процеса на разширяване на Европейския съюз, и със задоволство ще очакваме в скоро време да ви приветстваме като пълноценен член на европейското семейство. Високата подкрепа на черногорските граждани за членството в Европейския съюз всъщност е най-сигурният гарант за успеха по този път и за неутрализация на всякакви опити за външно вмешателство в процеса на европейската интеграция. Ние се надяваме, че пътят
към реформи ще бъде ускорен, особено касащи ключовите междинни критерии и тяхното покриване в глави 23 и 24 от преговорния процес, така че заедно да отбележим окончателният успех на Черна гора по пътя на присъединяване към Европейския съюз. В това отношение България е готова да помага с експертиза за укрепване на институционалният капацитет на Черна гора, за решаване на всички важни въпроси, не само в процеса на присъединяване, но и след това, за пълноценната интеграция в Европейския съюз. С президента Джуканович споделяме убеждението, че в времена на криза, криза в сигурността, енергиен шок, растяща инфлация, чукаща на вратата продоволствена криза и произхождащата от нея възможност за увеличаване на миграционните потоци към нашите страни, към Европейския съюз, залогът за успеха е сплотеност, солидарност и взаимодействие между всички страни в региона. Като условие за повишаване на доверието, така важното доверие между страните в нашия регион. И в тази връзка е изключително важно регионалното сътрудничество в установените формати и инициативи. Затова искам да поздравя Черна гора за решението да поеме председателството на процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа от тази година. Пожелавам успех в реализацията на приоритетите, които България подкрепя. Също така искам да поздравя Черна гора за ръководството, председателството на Централноевропейската инициатива през последните две години, защото България в момента председателства тази инициатива и благодарение на високият успех, който постигна вашата страна, ние имаме сега в момента една добра основа да разгръщаме по-нататък нашата дейност. Обсъдихме с президента Джуканович колко важно е нашите две страни да поемат своята роля и отговорност, бидейки от двата края на предизвикателният балкански регион, да градим устойчиви връзки и сътрудничество. Защото ако ние доказваме всеки ден, че бидейки на двата края на Балканският полуостров, ние можем да постигаме успехи в нашето сътрудничество, това означава, че всички държави от региона, въпреки предизвикателствата, могат да го правят. И това е ключов фактор за нашия успех. Обсъдихме и направихме преглед и на предизвикателствата и перспективите в нашите двустранни отношения. За съжаление, въпреки активният политически диалог на всички нива, все още нашите икономически връзки са далече от нашите амбиции и възможности. Но аз се надявам, че след формиране на новото правителство в България, по най-бързия начин ще се проведе петата сесия на съвместната, на смесната икономическа комисия, именно тук в Черна гора, която да отвори нови хоризонти за икономическо взаимодействие. Очакваме по-голяма активност и от Черна гора, така че вашата страна да стане по-видима в България, да стане по-видима за българския бизнес, за българските инвеститори, защото потенциалът, който Черна гора предлага в редица области, наистина е голям. И тук идва ключовият момент на свързаността. Ние трябва да работим с приоритет за развитие на тази свързаност, не само в национален план, не само с трансгранично сътрудничество, но да вдигаме фокуса и вниманието на регионално сътрудничество, така че да подобрим шосейна свързаност, въздушни връзки между нашите страни, дигитална свързаност, за да можем да разгърнем най-важното – обменът на хора, на проекти, на капитали, на инициативи между нашите две страни. Аз съм убеден, че при една по-добра свързаност ще имаме много бързо и то сериозни резултати в туризма, в икономиката, особено важно в образованието. Обсъдихме с президента Джуканович и сме напълно споделяме идеята, че ключът към успешното сътрудничество е именно ако успеем да задълбочим
нашите връзки в системата на образованието, защото обменът между нашите млади хора, талантливи хора, с техните идеи, с тяхното виждане за бъдещето на региона, на Европа, ще бъде този стимул, който ще ускори сътрудничеството и връзките във всички останали области от взаимен интерес. Не на последно място ще спомена, че България и Черна гора са двигателите на инициативата за Международният институт за устойчиви технологии в Югоизточна Европа. Ако ние успеем да доведем до края тази идея, това означава обмен на млади хора от страните в нашия регион, това означава обмен на перспективни идеи, това означава нашите таланти да остават тук, в нашите страни, така че да дават своя огромен потенциал за общият градеж на нашето европейско бъдеще. Не на последно място, ние ценим високо нашето сътрудничество в системата на НАТО. Общият ангажимент, който споделяме за укрепване на сигурността и на стабилността на Балканите. Ценим участието на Черна гора с контингенти в ученията, които ние провеждаме на територията на Република България. И още веднъж потвърждавам нашата готовност за обучение и на курсанти, и на офицери в висшите военно-учебни заведения в България. Благодаря на президента Джуканович още веднъж за поканата да посетим красивата Черна гора. Убеден съм, че нашите разговори днес ще имат позитивна насока във всички тези важни области за нашето сътрудничество. Предстои да открием и една изложба днес по инициатива на Държавните архиви, която показва, че нашите отношения не датират от днес. Нашата нова история на взаимно сътрудничество датира от повече от 140 години. И ако се върнем назад, ще видим, че държавното ръководство на двете страни още тогава е имало ясна проевропейска насоченост и действие. И аз се надявам, че с всички наши действия днес ние потвърждаваме тази посока и тези усилия. Благодаря ви, господин президент. Uz sugestiju protokola da budemo efikasni u dijelu predviđenom za pitanja, dajem riječ gostima iz Bugarske. Izvolite. Българско национално радио, въпрос към двамата президенти. Войната в Украина изправи региона пред много предизвикателства, енергийна криза, проблеми с доставките на стоки, като прибавим към всичко това и... Не сте чули? Не, не имам превод. Пребасите канала само. Ага. Ali nismo čuli pitanje. Ако можете да поновите питање, хвала. Војната во Украина исправи Европа пред многу предизвикателства, енергийна криза, проблеми с доставките на стоки. Може ќе да реши мјата. Izvolite još jednom i izvinite. Dobre. Ja sam ok. Da. Vojnata v Ukrajina ispravi Evropa pred mnogo predizvikatelstva, energijna kriza, problemi s dostavkite. Вие споменахте и за хроничните политически проблеми в региона и сътресенията. Как държавите от региона могат да си сътрудничат по-тясно, за да преодолеят всички тези предизвикателства? От ключово значение е в условията на кризи и то застъпващи се кризи от най-различен характер, като почнем криза в сигурността, както споменахте, енергийна криза, инфлация, чукаща на вратата продоволствена криза. Изключително важно е нашите държави да показват отговорност, да показват европейска убеденост и активно регионално сътрудничество в установените вече формати. В това отношение мога да покажа, че нашите две страни са пример. И с отношението към тези формати, и най-вече, когато ротационните председателства са в нашите страни, и България и Черна гора показват, че имат прагматична политика, насочена към повишаване на доверието.
от ключово значение е именно нашите страни да повдигат фокуса на Европейският съюз и на НАТО към нашия регион. Така че да имаме проактивна политика, която не само да се бори с последствията от кризите, но която да прави всичко възможно да предотвратява вторичният трус от тези глобални кризи върху нашия регион. И второ, да целенасочено, таргетирано да насочва средства и финансови, и всякакви други, включително всички необходими мерки, свързани с сигурността, така че тези средства да бъдат оползотворявани по най-ефективен начин. Не случайно споменах и в моето изложение, че е от особена важност не само националните проекти, не само трансграничните, трансрегионалните проекти. Обсъждахме с президента Джуканович какъв бил ефекта от много по-добрата шосейна връзка между нашите страни. Това означава там, където Черна гора има определени успехи, високо планинско животновътство, екологично чиста продукция, рибна промишленост, свързано с огромните възможности, които предоставя България за производство на плодове, на зеленчуци, на зърнени култури, които в момента са дефицит в глобален план. Тези стоки при необходимост по най-бързият начин да могат да пътуват от единия край на Балканите до другия. Що се касае до енергийната свързаност, при моето предишно посещение обсъждахме перспективата за високоволтов кабел между Италия и Черна гора. Днес този проект е факт. Въпросът е как ние да градим и енергийна свързаност, така че България, която в момента изнася ежедневно около 2000 мегавата електроенергия, да може да има най-добрите условия и за нашата страна, и за целия регион да достига до тук и да може наша електрическа енергия да тече по този кабел. Говорим за единна европейска политика с регионален акцент за доставка на енергийни суровини, на енергоносители. Така че заедно, излизайки на международните пазари, ние да постигаме по-добри цени, по-добри условия. Но пак тук опираме до свързаността, която трябва да поставим като приоритет и трябва да градим. И не на последно място дигиталната свързаност. Защото ако имаше повече информация в момента, повече прозрачност за това какво става в Черна гора, какви са възможностите, аз съм убеден, че тук щеше да има много повече и български инвестиции, и присъствие на български туристи. Да узмемо и друго питање из Бугарске, док су слушалице ту, изволите. Вера Александрова от Българската национална телевизия. Въпросът ми е към двамата президенти. Стана ясно категорично, че България подкрепя евроинтеграцията на Черна гора, готова и да помага. Може ли да кажете конкретно от каква нужда имате, каква нужда имате и за какво България може да помогне на Черна гора и от тук нататък в каква посока би могла да помага? Мислим да сме мање више одговорили и на ово питање. Већ сам казао да је стратешки важно да се реална слика стања и потреба Западног Балкана приближи европским центрима политичке моћи. Из ukupnog iskustva vjerujem da mi je percepcija tačna, to je da ne postoji dovoljno jasna procjena na određenim važnim političkim adresama u Evropi o neophodnosti i neizbježnosti evropske integracije Zapadnog Balkana. Rezultat toga je vrlo usporena, mogu slobodno kazati čak zaustavljena politika proširenja Evropske unije tokom posljednjih nekoliko godina. Zašto? Zato što se u određenim centrima u Evropi to tretiralo kao balkanska potreba. To je pogrešna percepcija. Naše uvjerenje je da je to balkanska i evropska potreba.
Mi mislimo da je najbolja investicija Evropske unije u mir i stabilnost Evrope integracija Zapadnog Balkana. Zato je jako važno da naši susjedi, susjedi ovog regiona, koji bolje od drugih u Evropi znaju istoriju ovog regiona, koji znaju deficite ovog regiona i koji pravilno percipiraju ono što su potrebe ovog regiona u neposrednoj budućnosti. Dakle, da ti naši susjedi tu temu na pravilan način prezentiraju evropskim političkim centrima, da tu temu drže dežurnom sa sviješću da iz ovog poslednjeg iskustva da nema vakuma u geopolitici. Ja naš region danas vidim kao region koji je u lošijem stanju nego što je bio prije nekoliko godina. Mislim da ne griješim ako kažem da je vrednosno taj region devastiran u poslednjih nekoliko godina. Zašto? Zato što je bilo ovdje premalo Evrope, a previše drugih. I zato je danas ovo region koji je, u kojem je negdje popustio euroentuzijazam, region koji, u kojem se pojačala sumnja u pogledu doglednosti ostvarivanja članstva u Europskoj uniji. I ja mislim da je to ozbiljna šteta. Ne samo za nas koji živimo u ovom regionu, nego da je to šteta za Evropu, za evropsku bezbjednost, za evropski prosperitet, za evropsku konkurentnost u novoj geopolitičkoj arhitekturi koja nastaje. Zato mislim da je ključno da nas susjedi ovog regiona na dobar način predstave i zastupaju u Europskoj uniji. Bugarska to radi, ja sam joj na tome veoma zahvalan. Drugi vid pomoći je, također smo ga pomenuli, transfer onog što su dobra iskustva zemlje koja je uspješno prošla kroz pregovore i postala članica. I na tom planu ostvarujemo saradnju. Pomenuo sam predsjedniku Radeu da imamo ponudu iz jedne centralne jedinice Savjeta ministara Bugarske, koja je zadužena upravo za evropske poslove, da podijeli sa našim ekspertima iskustva u korišćenju evropskih fondova. To je kao i drugi ekspertize veoma dragocjena pomoć zemlji koja je u procesu pregovora, koja je u tom procesu naučila određene lekcije, ali i ne sve. Tako da ćemo lakše savladati te izazove i lakše nadomjestiti deficite ako nastavimo sa uspješnom saradnjom kakvu nam Bugarska pruža. I treće, to je ovo čemu je govorio predsjednik Radev. Ja mislim da je jako važno uspostaviti jednu učinkovitu regionalnu saradnju. Regionalna saradnja nudi zaista izdašne mogućnosti akterima te saradnje da brže savladavamo određene probleme koje imamo u nacionalnoj ravni, da lakše usvajamo neka znanja koja će biti jako potrebna sutra za život u Ujedinjenoj Evropi. Želim da podsjetim da smo upravo u Sofiji prije koju godinu imali summit Berlinskog procesa. Na tom Sofijskom samitu je lansirana ideja zajedničkog regionalnog tržišta. Dakle, da se možda u periodu od održavanja samita do danas više radilo na implementaciji te ideje, manje bi bilo potrebe da danas imamo u ovom regionu lansirane neke loše kopije te inače odlične ideje Berlinskog procesa. Zato mislim da treba nastaviti sa naporima povezivanja unutar ovog regiona, intenzivnije saradnje, počeo od ekonomske saradnje kao uvijek važnog temelja međudržavnih odnosa, i ja mislim da će nam to svima pomoći da brže dostignemo svoj cilj, a to je život u Ujedinjenoj Evropi. Prilika za domaće medije, zamolila bih samo kratko, televizija Crne Gore. Dobar dan, Ivana Popović, televizija Crne Gore. Pitanje za predsjednika. Juče vaša, odnosno partija na čijem ste čelu, donijela odluku da uskrati podršku vladi. Kada će inicijativa biti predata Skupštini i čiju podršku očekujete? Da li ste već razgovarali sa ostalim partijama? Malo čega novog vam mogu reći na tu temu, što već nijeste čuli u ovom prethodnom periodu, a posebno u periodu od petka posle podne, kada je vlada donijela odluku o usvajanju ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ali možda par podsjećanja mogu biti korisna.
kada je prethodna vlada izgubila povjerenje u parlamentu, kao predsjednik države iznio sam ideju da idemo na održavanje prijevremenih parlamentarnih izbora. Većina parlamentarnih partija je tada bila skeptična prema toj ideji i krenulo se u traženje drugih rešenja, prije svega u aranžiranje nove vlade. Kazao sam da mi ta ideja izgleda sasvim prihvatljivo uz uslov da se možemo dogovoriti da se ta vlada u periodu koji joj bude na raspolaganju posveti deblokadi pregovaračkog procesa sa Evropskom unijom kao apsolutnom prioritetu. Nakon što se sa tog početka u tom političkom procesu došlo do konkretizacije ideje manjinske vlade kojoj je trebala podrška partije sa najvećim brojem mandata u crnogorskom parlamentu, tada sam u svojstvu predsjednika partije kazao da smo kao partija spremni da podržimo manjinsku vladu, opet uz uslov da njen apsolutni prioritet, potencirali smo dva prioriteta, ali sada govorimo o jednome, jer je relevantan za ovaj odgovor, dakle da apsolutni prioritet bude deblokada pregovaračkog procesa, ispunjavanje obaveza iz poglavlja vladavine prava, kako bi što prije dobili izvještaj o ispunjenosti privremenih mjerila, pozitivan redovni izvještaj Europske komisije u oktobru mjesecu i stvorili uslove za zatvaranje jednog broja pregovaračkih poglavlja do kraja godine. Tako je izabrana ova vlada i tako je radila u prethodnih 2 ili 2,5 mjeseca, više ne znam koliko je tačno dana radila, a onda se iznenada dogodi obrt u pogledu njenog izbora prioriteta i ona se opredijelila da joj prioritet postane potpisivanje ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Dakle, bilo je začuđujuće jer je evropska agenda uz ispunjavanje obaveza prema Europskoj uniji imala potencijal objedinjavanja na crnogorskoj političkoj sceni, homogenizacije, širenja fronta građanske i proevropske politike, dok je ideja koja zapravo seže u potpuno kontraverzna pitanja naše istorije, ideja koja samo dodatno produbljuje razlike koje postoje na crnogorskoj političkoj i društvenoj sceni. Dakle, kada smo vidjeli tu tendenciju, pokušali smo da skrenemo pažnju premijeru i članovima vlade da je to loš zaokret i da će taj zaokret sigurno pojačati sumnje dijela crnogorske javnosti u ispravnost vladine politike i da će vjerovatno dovesti do upitanosti određenih partija koje su akteri vladinog aranžmana, bilo kao dio vlade, bilo kao podržavaoci vlade, da će nas navesti na potrebu preispitivanja podrške koju smo dali toj vladi. Sva ta upozorenja nisu urodila plodom. Kao što smo bili svjedoci, vlada se opredijelila da ide u potpisivanje tog aranžmana. Usto, naša ocjena je da su određena rješenja u tom ugovoru u suprotnosti sa istorijskim činjenicama, u suprotnosti sa ustavnopravnim sistemom Crne Gore, dakle u suprotnosti sa vitalnim državnim interesima Crne Gore. To su razlozi koji su nas opredijelili da uskratimo podršku vladi. Svjesni smo delikatnosti takvog poteza, svjesni smo da nam je u ovom trenutku trebao puni fokus na ispunjavanje obaveza iz evropske agende i svjesni smo da eventualni pad vlade u parlamentu može usporiti taj proces, može dovesti u pitanje ostvarivanje te šanse, ali smo jednako tako svjesni odgovornosti da kao ubjedljivo najjača parlamentarna partija u Crnoj Gori nemamo pravo na takve previde, nemamo pravo da sa bilo kojim alibijem dalje tolerišemo rad vlade koja zanemaruje vitalne nacionalne interese Crne Gore. To je dakle politički odnos prema tom pitanju. Sada slijedi parlamentarno procesuiranje te inicijative. Čuli ste da smo već kazali da ćemo u parlamentu nastaviti dijalog sa svim parlamentarnim partijama u pokušaju da nezavisno od procedure eventualnog izglasavanja nepovjerenja vladi pokušamo da sa parlamentarnim partijama gradimo potrebni konsenzus da bi u parlamentu donijeli odluke koje bi nas mogle zadržati da u dobroj dinamici u realizaciji obaveza iz Evropske agende. To je prvo, a drugo, naravno, taj dijalog će nam pomoći da vidimo
na koji će se način konkretno procesuirati ova inicijativa u parlamentu. Kao što znate, Ustav nudi više mogućnosti, nudi mogućnost izglasavanja nepovjerenja vladi, nudi mogućnost skraćenja mandata parlamentu, razgovarat ćemo sa drugim parlamentarnim subjektima i doći do mogućeg rešenja. Dakle, ispitati na kojem je scenariju moguće izgraditi dovoljan konsenzus da donesemo odluke za koje mislimo da je potrebno, da ih je potrebno donijeti na temelju ovakve političke odluke koje je Demokratska partija socijalista donijela. U veliko smo prekoračili vrijeme predviđeno za ove izjave. Izvinjavam se, samo čiju podršku? Pa već sam vam kazao, što se nas tiče, razgovarat ćemo sa svima. Ovdje nema zatvorenih vrata. Znamo, dakle, ko su naši politički partneri, ko su partneri koji su nam bliži u ostvarivanju naših programskih ciljeva. Ali sada nije riječ o tome. Ovo je sada, da kažem, pitanje izgradnje tehničkog partnerstva da bismo realizovali jednu političku namjeru, a to je delegitimisanje aktuelne vlade i definisanje scenarija kroz koji Crna Gora izlazi iz takvog stanja. To nije komplikovano političko ili programsko pitanje. To je pitanje zajedničke odgovornosti za tehničku realizaciju jedne političke odluke. I to je također tehničko pitanje stvaranje pretpostavki za najvjerojatnije skoru organizaciju izbora kroz koje će Crna Gora izaći iz postojećeg stanja, doći do političke vlade, kada ćemo svi doći u priliku da biramo sebi bliske političke partnere, nadajmo se, formiramo političku vladu koja će upravljati Crnom Gorom sljedeće 4 godine i koja će je dovesti do Europe. Hvala vam za pažnju. Hvala.